Nikola, lijep pozdrav, reci mi kako je doći iz toplog Tel Aviva na ovu zagrebačku hladnu nulu. Temperaturna razlika je velika, međutim lipo je uvijek se vrati doma, biti doma i vidi prijatelje. A mogli bi reći da ste u Tel Avivu već kao doma, uživate tamo zvijezdani status? Pa da, ja sam već doli 7 godina i 7 predivnih godina, pogotovo što se tiče sporta. Imao sam 7 godina 5 Final Four-ova s njima i ne mogu se požaliti. Mislite li kao sportski direktor povući još neke hrvatske igrače? Imate li već neke igrače na radaru? Pa dobro, ja pratim hrvatsku košarku, hrvatski igrače i sigurno onog trenutka kad nam zatreba neki igrač koji ja uvijek naravno preferiram ljude koje znam i naše ljude, tako da vidit ćemo šta će se desiti kroz budućnost, ali u svakom slučaju mi pratimo sve naše igrače. Da se malo dotaknemo hrvatske košarke, vi niste htjeli otići iz Splita dok nije završen proces preoblikovanja kluba. Pratite li Split danas i kojim putem on ide? Pratim sve. Izbjegavam uopće komentirati tu situaciju. Bila je dosta nezgodna situacija, pogotovo za igrače i za mene koji smo najviše svega žrtvovali doli. Lako za mene, ali ipak igrači su ti koji su iznijeli to 2 godine, igrali bez novaca, na kraju se uzeli novci kroz to preoblikovanje. Klub se spasio, ali nisam baš očekivao da će to otići na ovakav način, ali kako to ide s našim običanjima. Ali eto, nadam se da će klub se uspjeti dignuti na nivo, da grad Split ima Euroligaša, da ima ABA ligaša, jer Hrvatska liga, nažalost, nije liga. Sigurno ste pratili akciju spašavanja Cibone. Cibona je brend grada Zagreba i sumnjam da će propasti. Ne može nam sve propasti, kako mora se nešto za sačuvati. Je li onda CD-Vitin model jedini način uspješnog funkcioniranja hrvatskih klubova? To je pokazano na dijelu. Međutim, ljudi su napravili nešto vrlo pametno. Osnovali su svoj klub iz početka. Malo pomalo slažu, stvarno rade novi hrvatski košarkaški brend i svaka im čast. Evo i ove godine kako su to napravili hrabro sa mladim hrvatskim igračima. I CD-Vitu pratim, CD-Vitu gledam svog profesionalnog dijela. Mislim da stvarno zaslužuju svaku pohvalu. Vjerujem da osim što vam je u fokusu isključio Makabi, da jednim dijelom pratite i hrvatsku reprezentaciju. Pa nakon onoga euforije koja je zahvatila nakon što smo izborili polufinale u Sloveniji, u Španjolskoj smo opet podbacili, nismo bili na razini. Da li mislite da smo morali i mogli izgledati bolje? Ne znam, ne, to je uvijek kad se desi takav rezultat, uvijek kažeš da može biti bolje. Ali? Ja se sad nadam, dobili smo dobru grupu u Zagrebu. Bićemo doma, novo je prvenstvo tu, treba se izboriti za iduće olimpijske igre i treba da momcima motivaciju za naprijed. Eurobasket iduće godine dolazi dakle u Zagreb, u skupini smo C, zajedno sa Slovenijom, Grčkom, Makedonijom, Nizozemskom i Gruzijom. Komentar vaše na skupinu? U svakom slučaju u skupinu u kojoj ćemo se mi Grčka boriti za prvo mjesto i ona grupa s kojom se križamo daje nam mogućnost da ćemo ući u četvrtfinale i boriti se u tom četvrtfinalu za ulazak ili u borbe za medalje. Tako da mislim da za četvrtfinala imamo realne šanse. A sad je trenutno pitanje svih pitanja izbornička funkcija. Ima nekih naznaka da bi trener gospodin Repeša mogao otići. Ukoliko dođe do tog scenarija, koga vi vidite kao legitimnog nasljednika? Ne bi se uopće htio petati u taj izbor. Sigurno da će se opet zavrtiti neki krug od nekih trenera koji su bili u reprezentaciji, vjerojatno. Dobro, ali u medijima se najviše zakotrljala priča kada je Toni Kukoč izrazio želju da zasjedne na klupu reprezentacije. Možemo li mi uopće ignorirati njegov interes i volju da pomogne reprezentaciji? Ja mislim da ne bi sigurno ništa izgubili. A nismo ništa bitno napravili od 95. sa svim trenerima koji su nas vodili, pa može probati igrač. Osjećate li vi i vaši bivši reprezentativni suigrači odgovornost i potrebu da se malo više uključite u hrvatsku košarku? Općenito cijelo to okruženje oko košarke vrlo je teško za promjene, a naša košarka zahtjeva promjene jer na koliko vremena neke stvari treba mijenjati i treba se prilagoditi na nastaloj situaciji. I to ne mislim samo na savez, ne znam, ljude protiv saveza da nešto govori, dapače. Neću ići u detalje jer bi nas to odreklo neku drugu priču. Dobro, dokad se vi vidite onda u Izraelu, vaš sljedeći korak?
U Izraelu se nadam dosta dugo bez ikakvog dogledom i otkaz. Dobro, sport Nedjelja vam želi puno sreće u vašim utakmicama, naravno osim kad igrate protiv hrvatskih protivnika. Hvala lijepo.